Sjećate li se ovoga? Jeftini vrtni stolić od 100 kuna, kakav smo imali priliku kupiti u trgovačkim centrima, je puka. Nešto se malo teže stavilo na stol i hop, jedna i druga plastika pukla na istom mjestu. Pa ćemo vidjeti kako to popraviti. Prvo moram ovaj komad vrata njegovom isto tako da mi bude nasuprot ove noge na drugoj strani. Pošto ne može ući iza ovog stakla, ugurat ću ga ovdje gdje je procijep malo veći, na način da ću prvo ovu plastiku muški pogurat naprijeda, evo ga, skroz do. Sad kad ona došla tu, i dalje imam mjesta u ovom procijepu da ubacim ovo drugo. Evo po redu, što ga bliže privedem, to će lakše ući. Evo ga, sjeo je i sad ga treba držati pritisnutog prema dolje i gurati ga ovako skroz na drugu stranu s obe ruke pridržavajući, ne dati mu da iskoči ovdje. Pa ću sad odložiti mobitel i nagurat ga u lijevo i nakon toga ovaj gdje je bio. Sad ćemo uzeti komad drveta i umjesto plastike napraviti isti takav komad samo drveta. Pripremit ćemo stege, ubodnu pilu i marker koji ćemo označiti oblik. Znači, možemo otkinuti otprilike desku na dimenzije približno sličnima komadu plastike i onda označiti rub i sredinu. Tu sredinu ćemo izdubiti s ovim nastavkom koji se montira na bušilicu, a zatim ćemo i sa borilom 8 mm probiti 4 rupe na svakoj strani. Poželjno i napraviti križ da nam označi kuda točno treba proći borel da bužamo, da ta rupa ispadne što pravilnija. I kad smo to napravili, stavljamo je na njeno mjesto, provlačimo šarafe i ako oni prolazu, to je jako dobro izvedeno. Možemo napraviti probu sa oba komada i ako je proba bila uspješna, idemo ofarbati u crno. Kad smo ofarbali, vraćamo natrag oba komada, stežemo šarafe i stolić je spreman za upotrebu. Evo ga, skoro kao novi, znači onu plastiku smo zamijenili sa ovom, stegli, to je dobro. Gornju smo napravili istu stvar, to je dobro. Noge su skoro pa u škvari, to je dobro. Jedino što primjećujem da malo ova desna noga balansira više nego što trebala, ali bit će to dobro.